pripremi ovog govora, pitao sam gospodina Radovanija što reći. A on govori, a što ćeš reći? Frane Matošić, dovoljno je. Govorimo o jednom od najvećih. Bio je kapetan, lider, kako to piše, slušalo ga se i na terenu i van terena. I to nam je danas potrebno. Taj leadership na svim razinama. Na svim razinama kluba, čak i van kluba. Nekako je simbolično da Frane Matošić i njegov kum Bernard Vukas čuvaju klub i ova vrata i nadam se da će ovaj tematski park saživit u još boljoj punini i da nas čuva. I ufamo se u bolje vremena. Hvala vam lijepo. Frane Matošić, imao sam čast da kao prvi trener mi je bio, imao sam 17 godina, da ga upoznam i kasnije dugi niz godina i u ovom stadionu da živim s njim, skupa sa Bogdanom, sa još par živih igrača, tako da nas vrlo malo ima koji ga znamo iz prve ruke. Rijetko da će se roditi takvi kapetan kakve je bio Frane, koji je svojim stasom, gordošću, ponašanjem djelovao impresivno. Čim bi došao onaj stari dvor, to je bila tišina. Slušalo se svaka riječ Frane Matošića. Sadašnjost nam nije baš Bog zna kakva, a budućnost, budući da nismo vladari budućnosti, ostaje nam samo nada u bolju budućnost. Stoga Hajduka ćemo pratiti go ide i nikad neće biti sam. Želio bih reći da je ovo za mene bilo jedno iznimno iskustvo, jedan stvarno pečat u nekom začetku moje karijere, nadam se, i da će ovi spomenik generacijama dalje pričati priče o slavnim danima Matošića Frane. Za Franu Matošića možemo reći da je bio čovjek koji je neizmjerno volio svoj Hajduk, svoj Split i svoju Dalmaciju. Uvijek kontra mraku, kontra sili, njegov interes je bio interes Hajduka i nikad se nije diza iznad Hajduka. Svojom karizmom, ponašanjem i djelima, kako na terenu, tako i van terena, zajedno sa ostalim legendama Hajduka, omogućio je današnjim generacijama da s ponosom kliču Hajduk živi vječno. Na kraju vam se želim svima zahvaliti što ste ovdje zajedno s nama uveličali ovaj dan za porodicu Frane Matošića. I šaljem vam jednu poruku da smo svi mi prolazni, a Hajduk živi vječno. Sritan ti 110. rođendan moj Hajduće, starče zauvijek mlad. Hvala vam lipa.